Odjel urologije prije 20 godina odvojio se od odjela kirurgije i počeo sa samostalnim radom. Danas je jedna od perjanica opće bolnice koja polako, ali sigurno gradi ime unutar medicinskog sustava u Hrvatskoj. Urologija danas po cijelom svijetu funkcionira kao jedna samostalna struka i ne samo to, možemo reći da je urologija kao struka sastavljena još od niza uskih specijalnosti. Što to znači? Znači da je povezana sa dijelom kirurgije, povezana je sa dijelom interne medicine, odnosno nefrologije, povezana je sa dijelom ginekologije. Kakva su daljna predviđanja na ovom polju i na samom odjelu? Znači da ćemo i u budućnosti zbog primjene novih medicinskih aparata i sa razvojem takozvane robotski asistirane laparoskopske urologije morati ulagati u razvoj ne samo znači opreme nego i ljudi koji bi znači mogli adekvatno raditi na određenim uređajima. Unatoč širini polja djelovanja, neka se stanja i oboljenja ipak ističu svojom brojnošću. Benigna prostatična hiperplazija i karcinom prostate, koji je danas u iznimno velikom porastu, oni predstavljaju negdje oko 60% našeg ukupnog posla koje obavljamo. Ostali dio, 40% posla, znači spada na neke bolesti koje češće zahvaćaju žensku populaciju. Glavna sestra je na ovom odjelu još od njegovog osnivanja. Ja sam već u ovoj struci 38 godina, od samog početka osnivanja urologije 95. Dakle, ja sam odgovorna sestra urologije. Posao na ovom odjelu zbog specifičnosti samih pacijenata i oboljenja nije lagan. Na samoj urologiji kao i cijeloj bolnici naporno je dosta raditi s time da svaki pacijent je individua za sebe. I onda morate svakom pacijentu pristupiti onako u principu kakav on jest, prepoznati njega, njegove potrebe i tako se obhoditi sa njim. Odjel urologije je jedan od rijetkih primjera u Hrvatskoj u kojem je izdvajanje donijelo koristi kako samoj ustanovi u kojoj se nalazi, tako i njenim korisnicima. Napretkom tehnologije i ulaganjem u osoblje stvari mogu ići samo u još boljem smjeru.